Osobni sam predstavnik imperatora i došao sam ovdje posjetiti Lorda Laera, njegovog pomoćnika Dvoglavoga. Želimo im dati potpunu podršku da se imperija još više razvija, da bude još više solada i da se što prije uklonu svi pobunjenici koji se bunu po svim pitanjima. Htio bih još napomenuti da je Dvoglavi, inače moj brat, jer mi dolazimo iz iste familije, dvije glave. Eto toliko od nas, mi nadalje idemo dalje da vidimo Lord Laera i da mu predamo vjerodajnici od imperatora. Hvala. A izvadi glavu. Ano simbit, ano due. Ova glava ne govori. Vidi mi glava. Neću da se vrati više, probi ti polučiš, rajko. Tako, još neko veliko izbizuje stavu. Čekaj. Aj, maški!